Štovani gledatelji, dobar vam dan. U narednih 30 minuta ostanite s nama u Jaskanskom TV tjedniku jer smo vam kao i uvijek pripremili zanimljive priloge iz Jaskanskog kraja. Vatrogasci dobrovoljno vatrogasnog društva Pleševica na prigodnoj svečanosti proslavili su 50-godišnjicu djelovanja. Tom su prilikom podijelili priznanje i zahvale, pa je tako i Jaskanski TV tjednik dobio svoju prvu zahvalnicu. Dobrovoljno vatrogasno društvo iz Pleševice proslavilo je protekle nedjelje 50 godina rada i djelovanja. Svečanosti na Pleševici, koju je prigodnim riječima otvorio predsjednik društva Milan Ivančić, pored brojnih predstavnika vatrogasnih društava Jaskanskog kraja, prisustvovali su i gradonačelnik Jastrebarskog Boris Klemenić, njegov zamjenik Zvonimir Novosel i predsjednik gradskog vijeća Josip Pavković. Bilo je to njihovo prvo pojavljivanje u javnosti nakon izbora od prije tjedan dana. Ispred Hrvatske vatrogasne zajednice plešivičkim vatrogascima još puno uspješnih godina poželio je načelnik Željko Popović, a lijepim željama pridružio se i tajnik vatrogasne zajednice Zagrebačke županije Josip Novosel, te Ivan Hočevar ispred vatrogasne zajednice grada Jastrebarsko. Obraćajući se prisutnima, gradonačelnik Jastrebarskog Boris Klemenić istaknuo je da će i nova jaskanska vlast itekako voditi računa o vatrogastvu i nastaviti dobru suradnju sa svim vatrogasnim društvima na području grada. Ovom prilikom, dobrovoljnom vatrogasnom društvu iz Pleševice, gradonačelnik Boris Klemenić predao je novu zastavu sa posvetom pokrovitelja ove svečanosti gradskog poglavarstva. Zastavu je blagoslovio plešivički župnik Stjepan Mlinarić. Na ovoj svečanosti najaktivnijim vatrogascima te 23 najstarijih vatrogasaca koji su u društvu od osnivanja punih 50 godina uručena su priznanja i medalje. Na kraju svečanosti najmlađi plešivički vatrogasci izveli su pokaznu vježbu gašenja požara. Evo što nam je o radu i počecima društva rekao njegov predsjednik Milan Ivančić. Zapravo naše društvo je počelo prije 50 godina, točno na današnji dan, 10.6.51. godine, i to doslovce iz jednog seoskog štaglja gdje se okupilo 20 ljudi mještana Pleševice koji su došli do zaključka da bi valjalo osnovati jedno društvo ovako na pomoć i korist tim ljudima. I zatim se 10.6. pristupilo zvaničnoj organizaciji i osnutku toga društva. Već u prvom upisu upisano su 102 vatrogasca. Moram reći da je bio interes toliki da su upisivali, jer nije bilo nikakve opreme, ničega, nije bilo čak ni vatrogasnih saznanja, tradicije, naravno i ničega, tako da su upisivali samo po jednog člana iz svakog domaćinstva da bi svima udovoljili, a da bi društvo ipak ne bi bilo toliko masovno da se s njim ne može raditi. Danas imamo, moram reći, 170 vatrogasaca, imamo ajmo reći solidan vatrogasni dom, imamo i jednu solidnu opremu sa jednim navalnim vozilom i kombi vozilom, zatim neke opreme ručne za gašenje požara šumskih, za gašenje požara trave i tako dalje, za gašenje pjenom naravno, imamo najveće bogatstvo su naši ljudi, ispitani vatrogasci, dočasnici, časnici, viši časnici, eto imamo sve ono što čini jedno ovako seosko društvo na tom, ajmo reći, seoskom nivou koje spada danas u gradu Jastrebarsko, jedna od većih i bolje organiziranih društava. Vidjeli smo, imate i podmladak koji su ovdje pokazali jednu vježbu. Da, imamo i podmladak, to su naši mladi, na njih smo posebno ponosni, što se eto i oni uključuju, bili su vrlo sretni kad smo im rekli, zapravo neko od njih je predložio, povukao je komandira za rukav, jer ne bi mi dali vježbu. I komandir je rekao, ajde razmislio, ajde dajte vi vježbu, to će biti baš lijepo, evo da ovi svi ljudi vide i da se vi pokažete tu pred ovim našim gostima koji su došli. Isto tako imamo i dvije limene glazbe, jednu seniorsku stariju i jednu mlađu limenu glazbu. Danas ste podijelili dosta priznanja, najdraža su sigurno ona vašim 50-godišnjacima, zapravo ljudima koji su 50 godina ili koji su bili osnivači društva. Da, imamo od 102 vatrogasca, osnivača društva, imamo ih još 23 živih i oni su danas primili ta priznanja. Evo vidjeli ste, neki su od njih bili jako dirnuti, sjetili su se svoje mladosti, osnutka tog društva i tako. Gospodine Ivančić, koliko ste vi dugo na čelu društva? Pa ja sam svega 2-3 mjeseca na čelu društva, ovaj put kao predsjednik, inače sam u ranijem jednom mandatu bio tajnik društva.
Eto, trudio se, rekao sam jučer na jednoj skupštini koju smo imali, svečanoj skupštini koju smo imali samo za nas ovdje. Trudit ćemo se da, ako već ne budemo mogli biti najbolja garnitura tih rukovodstva koje je rukovodilo ovim društvom, ali trudit ćemo se da nećemo biti niti zadnji. Želim vam puno uspjeha. Hvala vam lijepa. Gradsko kazalište Jastrebarsko je i ove sezone bilo vrijedno. U pomlađenoj postavi pripremili su nam predstavu Nine Škrabea Idu svati mladeni, o kojoj će sigurno brujati naše malo misto. Došli su i čelniki, gospodarstveniki, turistički djelatnici, vinogradari i vinari. Došlo je radio, televizija, medija i vidija. A možda i županica naše podmorske županije dođe. Tu u našem dvorištu održano bude 10. jubilarno otpiranje podmorske vinske ceste. Igrala se bojim iz Portugisa. Gradsko kazalište Jastrebarsko predstavlja se u 33. godini svog djelovanja vjernim gledateljima novom predstavom. Radi se o podgorsko-kajkavskom igrokazu u dva dijela Idu svati mladeni, autora Nine Škrabea, koji je i redatelj predstave. Teksti predstava posvećeni su Mladenu Kerstneru i Kreši Goliku, autorima nezaboravne televizijske serije Gruntovčani. U predstavi nastupa ansambl od 50 izvođača, od kojih je većina ponikla u školskoj dramskoj družini Ivana Brlić-Mažuranić, pa je mnogima od njih ovo prvi seniorski nastup. Glavne uloge u urnebesnoj komediji Idu svati mladeni tumače Mija Matasić, Ivana Žužak, Martin Ciban, Luka Tomac, Tomislav Vidaković-Vidra, Mladen Pavlić, Damir Kuzmić, Matija Pintarić, Vedrana Komazec, Mirna Strmečki, Mario Jerčinović, Ivan Severinac, Iris Sečen, Daniel Novosel-Liba, Ivana Penić, Martina Tunuković, Borka Lučić, Maja Mijovec, Ivan Škrabe i mnogi drugi. Predstava je protkana nizom glazbenih brojeva koje izvodi grupa Hollywood. Kao scenograf u predstavi debitira Jelena Škrabe, a kao kostimograf Sandra Brkljačić. Tehničko vodstvo u rukama je Marija Jarčinovića, tonom upravlja Damir Kuzmić, asistentica redatelja je Viktorija Vlašić, a šaptačica Sonja Stanković. Kako se radnja predstave zbiva u podgorskom naselju Škančevo na razmeđu dva milenija, a autor posebno naglašava da je svaka, pa i najmanja sličnost sa stvarnim osobama i događajima slučajna, premijera komedije Idu svati mladeni dočekana je u našem gradu s velikim zanimanjem. Premijera je održana jučer, a predstavu Idu svati mladeni možete pogledati i danas u 20 sati ili pak u ponedjeljak i utorak 18. i 19. lipnja također od 20 sati. Gradsko kazalište Jastrebarsko svoju će predstavu izvesti na otvorenom 24. i 25. lipnja na terasi restorana Pastuh Pub. Zamolili smo autora i režisera Ninu Škrabea da nam kaže nešto više o predstavi. Ta najnovija predstava nakon 33 godina postojanja našeg kazališta je moj vlastiti tekst, zove se Idu svati mladeni, suvremena komedija, događa se na razmeđu milenija u mjestu koje se zove Škančevo, a ja sam napisao u popratnom tekstu da je svaka slučajnost sa događajima i osobama slučajna, znači svaka sličnost je slučajna, pa je to možda dodatni jedan motiv koji će privući gledatelji. O čemu onda zapravo govori predstava? Predstava govori o nama sada i ovdje, a dosta je aktualna. O povratniku jednom iz Kanade koji se vraća da oženi svoju nekadašnju staru ljubav. Međutim, ona je udata za drugog i sad se tu razvija rasplet. Jer on misli da sa novcima može kupiti ljubav i sve, pa se umiješa i politika i sve moguće okolnosti koje oko toga ide. Uglavnom, on ne uspije u tome i onda u drugom činu mu traže mladu. Tako da, i opet je nema, na kraju se ipak pojavi. Ima nekakav happy end, nazovimo, slatko-gorki. Postava su većinom mladi jaskanski ljudi. Kako je bilo raditi s njima? Imali novih talenata? Da, to je dosta zgodno. Većinom je mlada postava. To su glumci koji su igrali u dramskoj družini Ivana Brlić-Mažuranić školskoj, koju ja već vodim isto jako dugo. I to je njima uglavnom većina njih igra prvi puta u odraslom ansamblu. A pošto su oni imaju za sebe tri predstave sa oko 50-60 izvedbi, vrlo su talentirani i pravi užitak s njima raditi. Razgovarali smo i s glumcima. Koju ulogu igraš? Igram ulogu Franka Buđgalovića, povratnika iz Amerike, tvorničara kobasica, koji dolazi u svoju matičnu zemlju, znači Hrvatsku, da se oženi. I onda nastaju problemi, vjerojatno. Onda nastaju problemi, jer u biti moja odabranica je već udana. To ti doduše nije prva uloga. Gdje si već glumio? Pa glumio sam u hotelu Balkan, znači prošla predstava, glumio sam Richarda Wileya, isto ministra financija u engleskoj vladi.
ovdje smo sa mladim glumicama Dramskog kazališta Jastrebarskog koje zapravo debitiraju u ovoj predstavi. Predstavite nam se, cure. Ja sam Ivana Žužak i glumim ulogu Lojze u predstavi Idu svati mladeni. A ovo je tvoja alternacija? Ja sam Mija Matisić i isto glumim, dakle, Lojzu. I koja je bolja? Mija. Ne, Ivana. Dobro, to ćemo pogledati na premijeri pa ćemo odlučiti ovoga, pa ćemo reći. A ti? Ja sam Borka Lučić, ja sam Mirna, njihova kćer. Njihova kćer? Da. Lijepa predstava. Njezina ili njezina. Ovisi koja je postava, evo. Ti već dugo doduše glumiš u kazalištu. Da, ne dugo, u biti 4 godine. Koje sve predstave? U Snježnoj kraljici, Čarobnjaku iz Oza i Hajdi. Da, i u ovoj sad predstavi. A vi, cure? Ovo je moje prvo kazališno iskustvo. A tvoje? Ja sam isto bila u Snježnoj kraljici i u Čarobnjaku iz Oza. Cure, hvala lijepa. A gdje su pri pragu moje bure? Po Bog su tišli što on ćemo godnje. Jure, sad ide i kuišću. Da je bare Mirna doma. Mirna! Mirna! Pur, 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 pure! Pure! Pur, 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 pure! Dakle, s nama je i jedan košarkaš koji je zalutao u kazalište ili ovdje ovako namjerno. Ma nije on zaluta, on glume već 31 godinu ovako. Nije baš u kazalištu, ali ovako po cesti u životu. On je glumac. Kakvu ulogu glumac košarkaš ovdje igra? Pa ovdje glumac košarkaš igra ulogu jednog istinskog zemljoradnika, čovjeka koji se oprobao u politici i dakako je uspio. U čemu? I u poljodjelstvu i dakako i u politici. Pa dobro, šta to znači politika? To je ovdje nekakav onako malo sumnjiv pojam. Pa to da budeš guba, glavni selski čovjek ovako. Ako nisi glavni, bar si drugi iza njega. Ono, nosiš kravatu, da te ljudi časte, nude te gemištom, suhomesnatim proizvodima. A čuj, ima onih... I ono se da nekad ponuditi. Hvala ti. Nema na čemu. Evo, razgovaramo s jednim veteranom ovog kazališta. Vi ste u ovoj predstavi tajkun. Jesam, da. Glavni šef svega, vlasnik svega. Kakva je to uloga? Pa, zgodna. Malo je ovoga, ja se bilo teško priviknuti na onako tajkunski život. Pa nije, iskustva imamo, hvala Bogu, poprilično u ovoj državi, tako da nije vrlo lako se bilo prilagoditi tome svemu. Trebalo je uprazniti samo dio sadašnjice, samo prebaciti na daske i to je to. A ti? Ja glumim Juru. Ko je Jura? Jura je tu domaći čovjek iz Kančeva i pokušava da mu onaj Kanađanin ne otme ženu, radi sve što može. Ne? Hoće li uspjeti? Normalno. Idemo i do tebe. Šta ti glumiš u predstavi? Ja glumim isto Juru. A Jura je domaćiš čovjek iz Kančeva. Koji se trudi da mu... Da mu ne otmu ženu iz Amerike. Hoće li Jura broj 2 uspjeti u tome? Pa ne znam, možda hoće. Ja mislim da hoće. Mladenka, predstavite nam se. Ja sam Ivana Penić. Anđa Đajkić, rođena Marić. Inače, u predstavi. U predstavi. Znači, kako ti ulogu glumiš? Oko tebe se svi bore, jel? Ne, ja dolazim na kraju tek, ono, tek na kraju dolazim, ono, sa 7 djece. Rano si počela? A jesam, a ono, šta se može, prilike su takve bile, okolnosti, dogodi se svakom. Još će ih i 7 izuriti. Da, još 7 onih što ću izroditi, aj joj. Ja sam Vuča Pepić u ovoj predstavi i glumim naravno lokalnog tajkuna, vlasnika svega i svačega, koji ne zna u biti sam ništa reći, sve mu njegova županica priča, imam 2 onog bodyguarda, koji u cijeloj predstavi ništa ne uspiju reći i ima još jedan glumac ovdje. Ja glumim Štefa Galaksiju, lokalnog pijanca i... Da. Tak izgledam. Mene je našao ovaj Kanađanin, negdje me je pobrao uz put i onda sam ja njegov vođa puta i onda ga ja dopeljam do ove Lojzike. Je, zato ti zbornica i diši po gnjoju u uspiji! Timo Salasija po pički dobi!
U nedjelju će ovdje na poznatoj stazi Mladina motore zamijeniti automobili. Da bismo saznali nešto više o toj utrci, razgovarali s predsjednikom autokros kluba Jaska gospodinom Stjepanom Mataušićem. Dakle, ako ste ljubitelji oktanskih sportova, dođite u nedjelju u Mladinu na prvu ovogodišnju utrku za prvenstvo Hrvatske u autokrosu. Na ovoj stazi u Mladini, gdje obično gledamo motokros vozače, ove nedjelje vidjet ćemo autokros vozače. Predsjednika autokros kluba u Jastrebarskom, gospodina Stjepana Mataušića, upitat ćemo koliko dugo radi autokros klub i kako zapravo se odvija natjecanje u autokrosu u Hrvatskoj. Gledajte, vi isto dobro znate kao i naši gledaoci da što se tiče oktanskih sportova da je Mladina poznata već 20 i više godina. Jasno, to je bilo uvijek naš motokros. No međutim, su došli pred ideju pred 4 godine da idemo pokušati i sa automobilima, a radi se autokrosu. To smo učinili i već mi ovo sad je 4. sezona gdje organiziramo prvenstvo Hrvatske u autokrosu. Počeli smo sa 2 do 3 vozača, bilo je to polagano i organizirati opće klub što se tiče sudaca i ostale logistike. I danas možemo biti, i ja sam zahvalan svojim ljudima koji rade oko tog kluba, prije svega sucima i svim osobnim osoblju. A danas imamo mi 8 do 10 vozača prema tome kako se uspije složiti vozilo što se tiče našeg kluba. A sa druge strane imamo 37 sudaca, šta od niti jedan klub za autokros u Hrvatskoj nema. Od toga imamo 10 sudaca nacionalnog ranga, a ostali su klubskog ranga. Recite mi, što se tiče vozača u Hrvatskoj, koliko natjecatelja ima i koliko će ih doći ovdje u nedjelju u Jastrebarsko? Pa gledajte, što se tiče, praktički djeluju u Hrvatskoj autokros 3 kluba. To već godinama djeluje zajedno sa nama autokrosskog Kastav iz Kastva. I djeluje, sad već godinu dana, djeluje iz Ogulina Klek. Što se tiče koliko će biti vozača na ovoj utrci, bit će i 22 prijavljena, do sad imamo vozača. Što se tiče dalje toga sporta autokrosa, nama je želja i mi iniciramo kao klub prema van. Postoji ideja neke da se bi u Požegu osnovao klub, ima neke želja. Dečki dole u Kastvu, oni već rade 2 godine, onaj teren je teža pa rade svoju autokros stazu. I mi, nama je jedna ideja, naš cilj što se tiče našeg kluba autokros Jaska, da imamo bar 3 do 4 lokacije održavanja tog prvenstva na području naše države i onda bi to bilo lijepo takmišljenje za sve. A što se tiče interesantnosti toga natjecanja, autokrosa, to je vrlo interesantno, ljudi su već, sve imamo više publike, jer je interesantno i vozači sve su bolje slaže svoje aute, vozači su sve bolji, interesantno, ima tu i izletanja, udaranja i tako da što publiku je naravno privlači. Znači, bit će u nedjelju zanimljivo. Recite mi samo, gospodine Mataušiću, kad je utrka, kad započinje? Pa gledajte, što se tiče utrke, u 7 sati već imamo mi tehnički pregled, to nije interesantno toliko za publiku, ali mi krećemo sa treninzima i ostalim u 9 sati, to traje do 12 sati 30 minuta, otvorenje u 14 sati i poslije počinju utrke za plasman i poslije finale i završetak je oko 18 sati. S time da je pozivam publiku u ovom trenutku koji će i doći, da može u naš box doći, da vidi te automobile u stanju mirovanja, da vidi kako ti mehaničari rade sa dečkima, da uopće vidi kako te automobili izgledaju i prema tome to je neka izložba toga, možemo reći u našem boxu, da može doći od jutra i pozivamo ih i radi automobilizma, radi lijepe prirode ovdje kod nas, a isto tako i pozivamo da će biti isto ugošćeni. Hvala. Imamo i vozača ovdje, Dinka Erdeljca iz Karlovca. Recite nam, gospodine Erdeljac, vi vozite za autokros klub u Jastrebarsko? Da, ja vozim za autokros klub u Jaski. Od prošle godine, prošla sezona mi je bila 1. sezona. Evo, malo rezultati nisu bili baš sjajni. Ove godine sam uredio auto na malo drugačiji način, vizavi iskustva iz prošle godine. Evo, baš danas ste me zatekli, došao sam malo trenirati, isprobati čisto auto, da probam mogućnosti još do nedjelje, da se nešto ako treba doradi, preradi. A kako ste se uopće odlučili za autokros? Pa gledajte, ja sam inače po struci automehaničar i normalno svako ko je manje više se vrti oko automobila sklon je nekakvim takvim avanturizmu, izazovima i tako da jednostavno kako bi vam rekao, želja vas vuče za tim, stjecajem okolnosti ovdje se osnovao u Jaski autokros klub,
evo dečki su mogu reći, prošle godine su me izvanredno primili i čisto mi je žao od to napustiti, evo kako da vam kažem. Kako izgleda, izgleda ovaj auto? Mislim, kakav je to auto i je li to posebno malo dorađeno za tak, ove? Gledajte, ima nešto dorade od prošle godine, ovako ovih udubljenja i ovo što smo u međuvremenu izravnali i karoserija, kako karoserija nije ništa posebno, znači ovaj standardni Audi 80 s obzirom da to propozicije zahtijevaju. Međutim, malo ovaj ispod haube, ispod donji postroj se prerađuje, tako gume se stavljaju druge. Uglavnom, ekstremni su uvjeti za nekakav serijski auto. Vidite i sami da ima puno rupa, neravnina na stazi i to jednostavno bez nekakvih pojačanja dodatnih se serijski auto ne bi mogli izdržati. Meni to izgleda dosta opasno. Pa čujte, nije opasno, ovaj, kad gledate, svi se mi vozimo u istom pravcu, u istom smjeru, tako da nema sama sigurnost vozila, evo možete ovdje unutra pogledati, ima roll bar, pojasi u 4 točke, sportsko sjedalo, tako da mogu vam reći ovako, 90% propozicija koje se odnosi na vozilo se odnosi na sigurnost vozača. U nedjelju želimo vam puno uspjeha. Pa hvala lijepo, ja se nadam, evo kažem, malo smo uredili auto, dotjerali mu konja, malo je sad u nedjelju, vidjet ćemo, ja se nadam dobrom rezultatu, puno bolje nego prošle godine. Hvala lijepo. Hvala vam. Nogometaši Jaske odigrali su na domaćem terenu posljednju utakmicu u sezoni. Kako je bilo, pogledajte u sljedećem prilogu kojeg je i ovaj put za vas pripremio naš dežurni sportski novinar Tomislav Tadić. Nogometaši Jaske odigrali su prošle nedjelje posljednju prvenstvenu utakmicu ove sezone na centrali. U goste Jaski je došla Velika Mlaka. U prvih 10 minuta nadmoć gostiju, a onda su se razmahali i naši igrači te stvorili nekoliko prilika, no nedostajalo je i malo sreće. Naime, kapetan Peršin 2 puta uzrmao gostujuću vratnicu. Inače, kapetan Jaske i hodajuća legenda Zlatko Peršin odigrao je u nedjelju svoju 900. utakmicu za Jasku, za što je dobio i prigodne poklone. U nastavku prava golijada. U 60. minuti gosti koriste prvi poklon domaće obrane i Mostarlić donosi prednost gostima. 3 minute kasnije već je 0-2. Činilo se tada da je pobjednik odlučen, no onda slijedi preokret. U samo 2 minute Čolić najprije smanjuje rezultat, a onda i donosi poravnanje. No ni to nije sve. Scenarij viđen 15 minuta ranije ponovno je izveden. Novi kik s posljednje linije Jaskanaca ponovo koristi najbolji gostujući igrač Mostarlić i već je 2-3. A samo 5 minuta do kraja. Ipak, da ne bi sve ostalo na tome, pobrinuo se Ivica Orečić i u 88. minuti postavio konačnih 3-3. Na kraju svi su bili zadovoljni. Gosti iz Velike Mlake kolo prije kraja osigurali su prvo mjesto i ulazak u 3. Hrvatsku ligu, a Jaska je završila sezonu bez poraza na svojoj centrali i tako zadržala nepobjedivost na svom terenu već 14. mjesec. No, treba reći da su naši dečki čak 8 puta ove sezone kod kuće remizirali, što je i glavni razlog tek 10. mjestu na ljestvici. U posljednjem kolu Jaska u nedjelju gostuje u Zelini, a za kraj sezone ostalo je još finale Kupa nogometnog središta Jastrebarsko protiv Vinogradara, koji je na rasporedu 23. lipnja u 18 sati na centrali. U ovo ljetno vrijeme sportska natjecanja uglavnom su završena, pa ljubiteljima sporta nedostaju zanimljiva sportska nadmetanja. Da bi doskočili ljetnoj pauzi, nekolicina članova malonogometnog kluba Prigorac odlučila je organizirati malonogometni turnir Prigorje 2001. na kojem će sudjelovati 8 ekipa, i to momčadi Slavetića, Novaka, Rastoka, Dragovanščaka, Goljaka, Čeglji, Komunalnog i Volavija. Sve utakmice igraju se na igralištu Prigorca u Dragovanščaku, a u prvom kolu ekipa Rastoka pobijedila je momčad Novaka rezultatom 5-1, igrači Dragovanščaka napunili su mrežu Volavlja sa čak 8 golova, Komunalno i Goljak odigrali su nerešeno 3-3, a Slavetić je pobijedio Čeglje sa 4-0. Drugo kolo na rasporedu je večeras, a prva utakmica započinje u 20 sati. Završetak turnira planiran je za 28. srpnja, kada će se na igralištu u Dragovanščaku održati i velika vrtna zabava. Bilo je to sve u 11. Jaskanskom TV tjedniku. Provedite ugodan vikend i gledajte nas opet u petak u 17 sati u programu Otvorene televizije.